Dvadeset i pet. U gradu. I bijen. Htio. Htjela bih na željeznički kolodvor. Jaj vil til togstasjonen. Htio. Htjela bih na aerodrom. Jaj vil til flyplassen. Htio. Htjela bih u centar grada. Jaj vil til centrum. Kako da dođem do željezničkog kolodvora? Vodan kom jaj til Kako da dođem do aerodroma? Vodan kom jaj til flyplassen? Kako da dođem do centra grada? Hvordan kommer jeg til sentrum? Trebam taksi. Jeg trenger en drosje. Trebam plan grada. Jeg trenger et kart. Trebam hotel. je trenger et hotell. Htio, htjela bih iznajmiti auto. Jag önskar och leje bil. Ovdje je moja kreditna kartica. Här är er kreditkortet mitt. Ovdje je moja vozačka dozvola. Här är er förarekortet mitt. Što ima vidjeti u gradu? Va er det å se i bygen? Idite u stari grad. Gå til gamle byen. Napravite kružnu vožnju gradom. Dra på i byen. Idite do luke. Gå til havna. Napravite kružnu vožnju lukom. Dra på båtsightseeing. Ko je još znamenitosti postoje. Milke se vardi jeter fineste lež.